Dobar dan, dragi ljudi, moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu i hvala vam što ste na mom kanalu. Danas ću govoriti o jednom fenomenu u društvu koje ima i svoj naziv, što ste vidjeli iz naziva ovog videa. Neki ste za to već čuli, a neki možda se po prvi put susrećete s tim terminom, ali ja bih odmah ovako na početku krenula s tim da odradim taj dio koji mnogi čine kako bi impresionirali druge, pa molim lijepo, odmah napomena na početku, ovo je nešto što ja inače ne volim raditi i mislim da nije niti pametno, niti mudro, međutim odradit ću kako biste točno stekli dojam o čemu je riječ. Dakle, dragi moji ljudi, ja sam se tek probudila. Kad god ustanem, ja imam svoju jutarnju rutinu. Moja jutarnja rutina započinje time što u svoju kadu prije svega ulijem jednu veliku količinu izvorske vode. Dakle, vodim brigu da to bude isključivo izvorska voda. Nikako to ne bi išlo iz pipe, zato što moja koža je jako osjetljiva i stvarno se trudim da mi to dostave na vrijeme kako bih ja svako jutro mogla sa posebnim kapljicama eteričnih ulja i morske soli uživati u svojoj kupki. Nakon toga njegujem svoju kožu. Moja koža jednostavno ne podnosi kreme za lice ispod 500 kuna. Naime, ja sam probala sve, ali jednostavno kad sam shvatila da nije Elvira za tvoju kožu ništa ispod toga. Jer ja jednostavno ne mogu, mislim, to mene svrbi, peče. Ja ne znam kako ljudi koji kupuju jeftinije kreme, kako oni uopće žive. Meni to uopće nije jasno. A odjeća, evo baš jučer, sam bila u jednom malom, sasvim malom šopingu. Morala sam se, vjerujte, morala sam se zaustaviti. Odlučila sam kupiti samo one najbitnije komade sad za jesen. Dakle, ono što je ultimativni hit. Jer, znate što, ja kad krenem u šoping, to ja ne mogu. Tisuće i tisuće eura ja jednostavno potrošim. E, i sa mnom je išao moj dragi. On tako ima strpljenja. Mislim, vidjeli ste ga na društvenim mrežama. Mislim, on je netko ko me podržava u svemu i naša ljubavna veza je puna iskrica, prskalica od samog početka. Dakle, mi, otkad smo se upoznali, mi smo shvatili da mi jedno bez drugog ne možemo. On je moja velika podrška i jednostavno mi smo tako skladni da bi trebali biti primjer, dakle, bar ne možda cijeloj naciji, ali vjerojatno cijelom Balkanu. I sad, evo moj posao. Dakle, ja stvarno, evo na poslu, imam jednu savršenu okolinu i sve to što radim, mislim, zarađujem jako puno i to što zarađujem trošim na načine koje mislim da treba, jer uvijek imam viška i jednostavno nije bitno i družim se s ljudima koji isto to mogu i pratiti i koji znaju što je lijepo u životu i ja stvarno ne znam kako ovi drugi funkcioniraju. Sad vi koji ste možda sad ovo uključili, mislite koja je ova luđakinja. E, ja sam sad pretjerala. Odnosno, ispričala sam nešto onako u komadu, što vjerojatno ovi koji to rade, ne rade baš u komadu, ali ove dijelove ste čuli vrlo vjerojatno na kavama, na društvenim mrežama, a vrlo često i u nekakvim čak ono javnim istupima ljudi gdje oni rade nešto što se zove fleksanje, odnosno kako god to nazvali, sad tu postoje ovisno je li za koje regije vi to slušate, različiti nazivi ili što bismo mi rekli neka vrsta prese, neću dalje, jel da ne koristimo ružne riječi na kanalu. Dakle, što ljudi rade? Dive se, hvale se i sad što vam je? Uvijek vam laskavci idu s hvalisavcima. Dakle, to se tako lijepo ono, poklopi se, nevjerojatno ko one puzzle koje nađu jel, svoje mjesto pa se klikne nevjerojatno. Dakle, postoji ljudi koji će drugima laskati, a to obično najviše godi onima koji su beskrajno hvalisavi, odnosno koji kod njih je sve najbolje. E sad pazite, to može biti zaista da oni žive neki standard, a ja sam vrlo često naišla na situacije gdje oni žive potpuno suprotno, a pričaju stvari koje djeluju drugima kao nešto što bi ih trebalo impresionirati.
Zašto ovo ja uopće govorim? Znam da je to trend i vi pogledajte malo mlade ljude, dakle tineđerske dobi, kako se hvale svojim novcima, donose novčanice, jel, dakle, i pokazuju na YouTube-u i na ovim drugim društvenim mrežama, pokazuju svoje automobile, pokazuju svoju odjeću, pokazuju svoje skupe stanove, odnosno sve ono što bi bilo dobro za pokazati, kako bi pokazali sebe vrijednijim od onih drugih. I nije problem pohvaliti se. Lijepo je kada imate nešto lijepo, motivirati i druge ljude da vide lijepo, da kupuju lijepo, da se odnose lijepo. To je jako pozitivno. Međutim, pogrešno je time nametati da su oni zbog toga bolji od drugih. I to naravno u nekoj mlađoj generaciji stvara veliki problem što se tiče socijalnog statusa, jer vodi opet do uspoređivanja i vodi do isključivanja onih koji nemaju te mogućnosti u životu, što stvara određene traume, poteškoće, pa onda zbog toga neki se još više trude pa postanu itekako vrijedni i sposobni ljudi koji žele to nadoknaditi, a neke to otjera u neke kriminalne radnje kako bi došli brzo do onoga što svi imaju, a oni nemaju. Nažalost, ja ovako u nekim tu situacijama koje viđam kod ljudi sam vidjela, dakle, primjerke gdje su djeca, ne znam, siromašna, gdje im roditelj, jedan roditelj radi i to radi na nekakvom poslu koji ne omogućava baš previše. I onda imate četvero, petero djece u obitelji, oni ne mogu svašta i onda krene, jel, svašta počnu raditi. Ne znam, prodavati neka opojna sredstva ili slično kako bi došli do novca, jer ne mogu gledati da drugi imaju, oni nemaju. I što naravno neko dijete će natjerati da radi honorarne poslove preko ljeta, a druga djeca krenu putem nečeg što je loše. I to sve skupa ima jedan dosta loš utjecaj u društvu. Međutim, htjela bih ovdje nešto drugo reći, tiče se osobnog razvoja. Nije dobro i nikako nije poželjno da mi svoju vrijednost temeljimo na tom materijalnom, iako je to jako prisutno u društvu. Još je gore ako mi, osim tog što temeljimo na tom materijalnom, ovisimo o prihvaćanju i potvrdi društva oko sebe. To je još gore. Znači, bit ćete sretni ako vas netko pohvali. Bit ćete sretni ako vam netko kaže kompliment. Bit ćete zadovoljni s onim što imate ako vam se drugi dive. Bit ćete zadovoljni ako svoje možete usporediti s nekim drugim i zaključiti da vi možete bolje. Na primjer, imati veći auto, imati bolji stan, otići 55 puta na godišnji odmor, ne znam, kupiti kvalitetnije cipele, ne znam, baviti se nekim hobijima koji jako puno koštaju. I to onda uspoređujete s drugima i kažete, vidi, vidi, ja sam ono kralj. Nije niko kralj ko to radi, zato što je to osjećaj pomanjkanja, zato što netko ko ima i netko ko njeguje prave vrijednosti nikada na takav način ne pristupa, pa čak i kad ima puno, puno više od drugih, ima se čime pohvaliti. Ne znam jeste kad vidjeli, ja uvijek spominjem tu Oprah. Dakle, ona je stvarno žena koja je fenomenalna, napravila jako puno poduzetništvu, jako puno pomaže drugima, gradi tamo škole po Africi. Dakle, stvarno je krenula od jedne vrlo loše pozicije, dakle, kao osoba koja je stvarno u životu i mladosti proživjela svašta, izvukla se iz toga i sad je jedna od najbogatijih žena na svijetu. Jeste kad vi čuli Oprah koja govori, ljudi, ljudi, vidite, vidite što ja imam. Dakle, ona pomaže, ona komunicira, ona povezuje ljude, ona gradi, ona stvara i ne govori takve stvari. Dakle, neće hodati po svijetu i iznositi svoje novčanice u kofičićima, niti pokazivati, znate što ima. Zato što ima i zato što zna na koji način je do toga došla, i onda vam to ljudi koji su osviješteni ne rade. Ne zbog toga što nemaju, nego zato što su svjesni svoje vrijednosti kao čovjek. I onda sve to skupa je popratno. Dakle, sve to onda dodatno ne čini vrijednost. Dakle, nešto što vi imate niste vi. To je predmet, to je nekretnina, to je, ne znam, nešto što je stvar koja vama čini ugodu u životu, a ne opisuje vas. Vi niste niti svoje materijalno, niti svoje financije, niti svoje obrazovanje, niste ni svoje, dakle, ništa što je nešto što je prolazno, razumijete? Ok, obrazovanje nije prolazno, ali, ne znam, promijeni se situacija u državi, vaše zanimanje nestane, promijene se trendovi, vašeg zanimanja nema. Što će onda biti da vi ne vrijedite? Dakle, nema to nikakvog smisla. Svašta se dogodi. Vidjeli smo tu u potresu kad je bilo, evo, u Zagrebu, ne daj Bože, nadam se da se neće ponavljati. Ali svašta može biti. Dakle, ljudi, mnogi izgube svašta, što onda oni više ne vrijede kada nemaju. A ovi koji imaju, oni vrijede. Loše je kada očekujemo potvrdu drugih ljudi. To je jedan jako
nezgodan osjećaj i stvarno na tome treba raditi. Dakle, ako ovisite o potvrdi drugih ljudi i bitno vam je što netko drugi kaže, e onda ste u lošoj poziciji. Ali ne samo zbog tog materijalnog, nego i zbog ovih odnosa. Imate vi ljude koji stalno nameću drugima, vidi moje djece, vidi mog muža, vidi moje sestre, vidi ovoga, vidi onoga, vidi moje kćerke, jel? Dakle, ono, vidi mog tate, vidi moje mame, jel? Dakle, stalno nameću kao da sad oni imaju, razumijete, to je lijepo pohvaliti svakoga, umjereno, sa srcem, međutim, svako pretjerivanje je znak da nešto ne štima, odnosno osoba koja to radi najvjerojatnije ima neki nedostatak koji time sama sebi želi prikriti. To uopće nije bitno zbog drugih ljudi, uopće nije bitno što ona drugim ljudima prikazuje ili ne prikazuje ta osoba, ali ako neko ima silnu potrebu da ga neko hvali, slavi, da mu laska, to su ljudi koji se i sami vole hvaliti i onda biraju društvo takvih koji to čine i on kako slučajno naiđu na nekoga ko to ne radi, e onda oni, tako, nije im baš drago društvo takvih ljudi, posebno oni koji nije briga za to. Dakle, neki, recimo ja osobno, mene te stvari stvarno ne zanimaju. I volim u životu imati i imam, dakle, i mogla bi se pohvaliti s puno stvari zato što sam ono potrudila se u svom životu sama i stvoriti i kreirati i mogu reći da ne ovisim ni o kome i živim svoj život onako kako želim i sve sam si posložila da bude u skladu s nekim mojim mjerama i trudim se i dalje napredovati i raditi stvari koje su bitne. Međutim, dakle, ne mislim da mene to određuje. Mene određuje moj mir. Mene određuje moje shvaćanje života i svijeta oko mene. Mene određuje to što mogu navečer otići mirna zaspati zato što sam riješila puno stvari u životu koje sam trebala putem riješiti. Dakle, mene određuje moj odnos prema ljudima, ali u smislu mog mišljenja i mog ponašanja i onoga što ja vjerujem da ljudi jesu, a o ljudima vjerujem da imaju itekako veliki potencijal i svatko je za nešto rođen. I mislim da nas određuje općenito naš nekakav stupanj svijesti, svi smo vrijedni, to bi trebali prigrliti. Dakle, kad bi svatko od nas znao koliko vrijedi unutar sebe, ne bismo sebi dopuštali koje kakve pojave. I onda imate ljude koji trpe svašta na poslu, pa onda imate ljude koji trpe svašta u privatnom životu. Evo, vidjeli ste ovu moju cijelu seriju videa o manipulatorima i narcisima, gdje drage dame, a i muškarci pišu dolje u komentaru, a isto tako veliki broj njih mi na individualnim konzultacijama ispriča te svoje životne iskrene priče, gdje vi stvarno vidite da je puno toga nastalo kao nedostatak ljubavi prema sebi, nedostatak poštovanja prema sebi, nedostatak shvaćanja da si to ne trebate dopustiti. Jer što je? Ako vi ovisite o tom izvanjskom, tom vanjskom što će vama neko reći, vi ste u takozvanom materijalnom svijetu potraživanje gdje vi mislite da kontrolirate život i gdje onda mislite ako postignete to nešto, onda ćete biti cjenjeniji. Ako uspijete napraviti to, onda će vas netko poštovati. Gdje ljudi misle ako uspiju se dokazati da su bolji od drugih, e onda će njihov život biti sretniji i oni će moći, ne znam, uživati u svakom danu. Međutim, to ne ide tako. Bitno je da se sjetite da trebate početi uživati odmah, da trebate početi cijeniti sebe i druge odmah, da trebate biti sretni odmah, da trebate, a prije svega toga da biste to mogli, morate biti zahvalni što ste živi i zdravi. Ako niste skroz zdravi, budite zahvalni što ćete ozdraviti, što će biti situacija bolja. Dakle, budite zadovoljni s onim što imate, to je ključ svega. I to ste čuli, dakle, tu zahvalnost bi trebalo njegovati i to je nešto što mnoge koči na putu do nečega, do nekog postignuća. Jer zašto? Ovaj materijalni svijet potvrđivanja, kako se to je zove, odnosno ta nekakva kontrolirajuća funkcija nam daje osjećaj kao da mi vladamo svijetom i vladamo svime i onda mi mislimo ako mi napravimo ovo, sigurno će biti ono. Ne, to tako ne funkcionira. Postoje mnoge stvari u životu koje utječu na ishode. Dakle, postoji, dakle, znači vaša dominantna vibracija u kojoj jeste. Postoji naravno utjecaj drugih ljudi, postoji utjecaj općenito nekih prirodnih sila. I sve to itekako utječe na naš život. I mi kao ljudi nismo u mogućnosti vladati svim i svačim, a ljudi koji se tako drže neke stvari, oni misle da vladaju svijetom. Sjećam se jedna kolegica kad sam ja pričala o tome, ono, vezano za mamu kad je bila bolesna,
Onda ona meni rekla, molim te, nemoj pričati o tome, idemo pričati o cipelama. Zašto? Zato što su cipele nešto što je lijepo, a kao da ja mogu obrisati tu situaciju, dakle, s mamom. Ne možete, to je život. Dakle, on čini i rađanje i umiranje, i čini i lijepi i loši trenuci, čine i usponi i padovi, čine sve ono što je bitno u životu iz čega učimo. I ako tako prihvatimo život, sjetit ćemo se da ne postoji nešto što je užasno teško, o čemu ne treba govoriti, nego postoje stvari koje treba gledati u smislu pozitivnog, a sa ovima koje nas iznenade neugodno treba se znati nositi. I trebamo moći u zahvalnosti i prihvaćanju izgurati te najteže trenutke. E sad, ovo hvalisanje i ovo nekakvo pravljanje važnim, da tako kažem, je nepotrebna stvar koja govori o tome da ljudi imaju neki manjak. Ovdje ja naravno ne govorim da vi nikada i ni pod koju cijenu ne trebate prezentirati što imate. To je jako bitno, posebno ako radite nekakav posao, onda vam ljudi gledaju kroz to jeste vi uspješni ili niste, pa onda te stvari budu jako bitne i onda kad radimo samo promociju ili osobni marketing, to često ja naglasim. Međutim, pretjerivanje u tome kod mnogih ljudi izaziva sumnju da nešto ipak nije u redu, i ako netko stalno ističe svoje obiteljske veze, svoje nekakve odnose, stalno ističe nešto što ima, najvjerojatnije ili to radi namjerno kako bi zaludio one s kojima hoće raditi, ima i takvih koji namjerno to rade kako bi ovi oko njih mislili da oni žive život, pa onda i oni hoće takav život, na to je po principu. Ja sam našla super vezu, evo ako hoćete savjet od mene, onda vi saznajte kako to da se nađe super veza i super dečko i super muž, dakle pa onda to, ako prezentirate neke poslovne vještine, evo ja sam uspjela, pa kao saznajte od mene kako je. Ako ne znam, se bavite nečim, dakle ne znam, nekretninama, evo vidite kakav je moj stan što sam ja uspjela. Dakle, to su normalne stvari u poslu, ljudi to rade, samo i tu treba imati neku mjeru, odnosno granicu, kada to zvuči jako lijepo i poticajno i inspirativno, a kada zvuči kao ono očajnički pokušaj da privučete sve one koji se ne osjećaju dobro. Inače, u ovom nekakvom svijetu duhovnosti i osobnog razvoja postoje ljudi koji to vješto koriste da namame one koji se ne osjećaju dobro u vlastitoj koži i onda lažu, nažalost, o mnogim stvarima kako bi stvorili dojam da žive sretan, ispunjen život i kako bi onda ti ljudi svoje zadnje kune u novčaniku, možda neki umirovljenici, neki ljudi koji ne rade, iz očaja potrošili novce kod njih. To je nešto što je nevjerojatno bezobrazno, nešto što stvarno bi voljela da se nađe nekakav način i ono u zakonodavstvu da se to sankcionira, jer prevare sa ljudima koji nemaju dovoljno i koji vjeruju takvim neistinama, nažalost, su grozne, ali evo, uvijek ljudi kažu svako ima pravo odabrati, točno je, ali isto tako je loše i lažno se predstavljati, odnosno lagati da smo u stanju nešto što nismo u stanju. I tako, to je eto, naš današnji svijet, pun svega i svačega. Htjela sam samo malo prokomentirati da se sjetite da ne ovisite o tuđem prihvaćanju, da ne ovisite o tome da vam neko nešto lijepo kaže. Morate tu ljubav prema sebi pronaći u sebi, odnosno zavoljeti sebe. I vidite kako ćete, postoje brojne tehnike, molitva, meditacija, dakle puno načina kako to možete učiniti. Jednostavno gledajte na sebe kao vrijednost, ja uvijek kažem kao vrhunski projekt koji je nastao, i ako to budete uspjeli, puno toga u vašem životu će biti jednostavnije i nećete imati te uspone i padove i stresove zbog vanjskih okolnosti i tuđih riječi, jer što je uopće bitno što je netko rekao. Jer znam da puno puta kad radimo na individualnim konzultacijama, onda ljudi kažu, e, ali ona je meni ili on mi je rekao to, to i to. Ma što ako vam je rekao? Može vama reći kogod što hoće ako vi znate tko ste. E, ali što je problem? Ako vi ne vjerujete u sebe i ne znate tko ste i niste sigurni ko ste zapravo i koliko vrijedite, e onda će vama svačiji komentar, posebno ljudi koje vi možda i volite i poštujete, a i mislite da su nešto bitni, će na vas utjecati. Dakle, sjetite se da kogod vam nešto kaže, ta ima neki razlog koji je njegov, zbog čega vam je to rekao. I ono, svakako vam evo preporučujem da pročitate knjigu 4 sporazuma sa samim sobom, i onda imate tamo u prvom, ja mislim, dijelu da piše da vaša riječ treba biti besprikorna, odnosno da se vi trudite ljudima govoriti normalne, lijepe stvari,
A ono što vama netko drugi govori ružno, to zapravo negativno utječe na njihov život. Pa i ako vam laska u smislu da vam laže, to isto utječe na njihov život jer će onda i njima neko laskati i lagati. Tako da sve je to povezano jako i mnogi ne razumiju koliko je bitna ta riječ koju izgovaraju i ne razumiju što to znači u njihovom životu, pa onda tako jezik njihov zna puno puta mlatiti nepotrebno, ne razmišljajući da je to sve dio onoga tko vi jeste. Tako da, eto, pokušajte voditi brigu o tome što govorite sebi prije svega, a onda što govorite i drugim ljudima, jer to utječe na vaš život. A ako mi uspijemo kontrolirati i koordinirati što mi govorimo, što mi osjećamo i mislimo, napravit ćemo veliki iskorak, a onda ako uspijete se vi osjećati dobro, vi ćete takvi zračiti i svijetliti drugim ljudima i oni će u vama prepoznati nešto sebi blisko, u smislu da će htjeti čuti i vidjeti kako ste vi to uspjeli i to vam je uvijek najbolji način da ljude pod navodnike promijenite. Odnosno, kad vi svojim primjerom pokažete da je nešto moguće, onda je to nešto što itekako ulijeva povjerenje i sigurnost drugim ljudima da je apsolutno sve moguće. Evo, nadam se da ste me na pravi način razumjeli, jer znam da naravno svako o ovome razmišlja drugačije. Ovo je neko moje kratko mišljenje o svemu tome, stvarno bi o tome mogla nadugo i naširoko. Ali evo, uspjela sam nekako možda iz različitih kuteva sagledati ovu situaciju. Nadam se da ne ovisite o tuđem prihvaćanju. Nemojte gledati što neko drugi kaže, to su samo njihove riječi i njihovo mišljenje. I svako ima mišljenje kao što ima i stražnicu. Tako da ne trebate uopće to primati k srcu, to nije vaša priča, to je njihov stav i to govori o njima. I posebno kod ovih narcisa, molim vas, dakle ako vam oni nešto govore, onda najvjerojatnije to što vama oni govore se odnosi na njih, jer oni stalno projiciraju i ako vas to izluđuje, sjetite se da popišete te stvari zato što ćete tako najbolje dobiti opis njih samih. I onda ćete vidjeti zapravo što njih muči, tako što će sve ono što njih muči osobno, njih unutar njih, će reći vama da ste vi takvi. E onda ćete dobiti itekako, dakle, jedan lijep opis s kim vi to imate posla. Eto. Hvala vam puno što ste na mom kanalu, hvala vam što ste se pretplatili ako jeste, ako niste, ja vas ljubazno molim da to učinite. Javite mi se za individualne konzultacije na elvira@vilax.hr i ako želite sudjelovati u programu Moćna ja, ispod dolje videa će biti link na koji se možete uključiti, to je u 11. mjesecu, kotizacija je 100 kuna, imamo 4 webinara, ako ne možete pratiti tada kad je javljanje online, e onda možete naknadno pogledati snimku onoliko puta koliko želite. I ako želite pomoći rad ovog kanala, bit će mi drago da eto, podržite bilo kojim iznosom, dolje je PayPal informacija na kojoj to možete učiniti. Hvala vam puno, uživajte u danu, vodite brigu o sebi, manje mislite o tome što netko drugi misli o vama, a još manje mislite o tome što vam je nekad netko rekao. Oni to kažu, zaborave za 10 minuta, a vas to muči godinama, mjesecima i razmišljate o nečijim riječima kao da je to nekakav otrov koji su stavili na vašu kožu ili srce, a oni jednostavno će vam kasnije reći da to uopće nikad se nije ni dogodilo. Dakle, nemojte se trovati stvarima koje je netko zaboravio, a vi ostavili kod sebe kao neki paketić koji je vrijedan čuvanja. Uživajte u danu bez ovakvih stvari.